Lijepo vrijeme pogodovalo je pravodobnom izvođenju radova, ali i održavanju skromne svečanosti pred zgradom internog i dječjeg odjela koja je derutnu fasadu i krov zamijenila novim ruhom. Uz ranije obnovljenu unutrašnjost konačno su se stekli normalni uvjeti za rad. A također pacijentima da mogu imati adekvatno liječenje. Vi ne možete spavati i biti u jednoj prostoriji u sobi na odjelu gdje morate imati posebe dva lavora za skupljanje vode, gdje smo grijali zrak praktički vanka. Vlada Republike Hrvatske već godinama pomaže, znači veliki je broj projekata u kojima sudjelujemo. Samo ovaj projekt je 900.000 kuna, to je negdje oko 220.000, 225.000 maraka. Mi smo već kandidirali, odnosno aplicirali sa projektom zgrade koju smo sad obišli, neuropsijatrije, koja je isto tako u jednom sličnom stanju kao što je bila ova zgrada, gdje se najbolje vidi na ovim panovima koji su tu postavljeni. Obećanja da će ući u projekte za narednu godinu ima, a ranije Vlada Republike Hrvatske uz sudjelovanje županijske vlasti potpomogla obnovu ginekologije i rodilišta, nabavku ultrazvuka i liftova, te prošle godine izgradnju i opremanje kirurškog bloka.